snimamo već 3 tjedna. To je puno dnevnih vrijednosti. Hashtag if you know what I mean. A za danas sam odabrao ovaj citat. Veliki me duh ovdje postavio da vodim brigu o zemlji i da nikome ne nanosim zlo. Rekao je to mladi Afroamerikanac. Da, imamo samo jednu zemlju i bilo bi dobro čuvati ju. A što vi mislite? Recite mi u komentarima. Vidimo se sutra. Bok!